Poštovani gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju Zoom Zagreb. A večerašnju emisiju također ćemo posvetiti kandidatima za župana, odnosno županicu, ovog puta Koprivničko-križevačke županije, i to onima koji su se odazvali našem pozivu. Naime, neki su imali opravdane razloge za nedolazak, neki nisu htjeli sudjelovati bez aktualnog župana Darka Korena, a sam župan s jedne strane ima opravdan razlog, kaže da već raz njegova stranka finalizira izborne liste pa ima sastanak, a s druge strane ističe da svi kandidati tu još nisu službeni jer nisu skupili i predali potpise, pa u tome onda u ovakvom jednom, da ne kažem sučeljavanju, nego predstavljanju programa ne vidi smisao. Kako bilo, u studiju pozdravljam dvoje potencijalnih kandidata, Mirenu Hanžeković iz DP-a, dobro vam večer. I Mladena Kešera iz SDP-a. Dobro večer. Večer. Za početak, evo, najbolje da se ukratko predstavite. Tko ste, što ste, čime se bavite, osim trenutno politikom? Gospođo Hanžeković, možemo s vama započeti. Kod vas je bilo i pojedinih krivih. Da. Informacija. Dakle, ja sam Mirjana Hanžeković. Dolazim iz Svetog Petra Čvrsteca. To je jedno lijepo mjesto na obroncima Bilogore, u samom trokutu između Križevaca, Koprivnice i Bjelovara. Inače, rodno mjesto dječjeg pjesnika Zvonimira Baloga. Otud potiče i Goran Bregović. Radim u Bjelovaru već 24 godine. 35 godina u državnoj službi radim, od toga 4 godine u diplomaciji, a ostalo u sudstvu. Kod kuće, znači, bavim se običnim stvarima kao svaka obična žena. Vrt, okućnica, kuhanje, svima i svačime. Slikarstvom, pišem pjesme. Eto, to bi bilo ukratko to meni. Gospodine Kešer, za vas je javnost već mogla čuti, načelnik ste općine Kalnik, član SDP-a i tako dalje, ali evo, kako biste vi sebe opisali? Evo, dobro večer svim gledateljicama i svim gledateljima. Evo, ja sam Mladen Kešer, načelnik sam općine Kalnik, predsjednik sam županijskog SDP-a Koprivničko-križevačke županije. Privatni sam poduzetnik, nisam profesionalac u politici, jer smatram da politika ne može biti baš profesionalan posao. U politici moraš imati dodatnu vrijednost. Ukoliko daješ dodatnu vrijednost u politici, tada si dobar političar, tada možeš dati nešto više svojem društvu. Otac sam dvoje djece i moram priznati da nastojim kroz politiku raditi ono što donosi dobit mojem društvu. Kao načelnik općine Kalnik dosta sam bio prisutan u medijima, bio sam prisutan kroz niz različitih programa pa i nacionalnih tema, gdje nikad ne svrknem kičmu kada netko krene na mene, već naprotiv suprotstavim se, i na ovim izborima ću se suprotstaviti jasno aktualnom čovjeku koji vode sada Koprivničko-križevačku županiju u jednom pogrešnom smjeru, a to ću malo više govoriti sada u svojem programu. Govorit ćemo o predstavljanju programa kroz nekoliko ciljeva, kroz zašto smo se zapravo kandidirali, na koji način, pa evo, kroz vaše pitanje ćemo proći onako kratko, pa evo, očekujem vas. Evo, gospođo Hanžeković, što se tiče vašeg programa, koje su neke najbitnije točke? Za početak možemo sa prve tri krenuti koje biste istaknuli kao značajne za Koprivničko-križevačku županiju. Dakle, prva i osnovna stvar koju ja vidim kao jedan veliki problem je uopće funkcioniranje javne uprave kao takve i županijskih tijela, koja čini mi se da su previše troma i da ljudima ne pružaju sve ono što bi trebala. Dakle, javni službenici su oni koji moraju služiti svojem pučanstvu, a ne može se dogoditi da neki projekti stoje po dvije godine u ladicama, postavlja se pitanje radi čega. Dakle, to bi bilo prvo što bih ja, na što bih ja skrenula pozornost, jer dolazim iz suda koji je jedan od najažurnijih u Hrvatskoj. Navikla sam na red, rad i disciplinu. Poštuju se ljudska prava, poštuje se svaka stranka
i tako bi to moralo funkcionirati i u Županiji Koprivničko-Križevačkoj, ako ću biti u prilici to dovesti u red. Sljedeća točka koja bi bila, to je javna nabava, koju vidim kao vrlo netransparentnu i trebalo bi zapravo uvesti uvođenje digitalne javne nabave. Dakle, da svi ponuđači imaju jednaki pristup javnoj nabavi, a ne da tu bude nekakvih namještanja, što doista nije u redu u samom postupku provođenja javne nabave. Gospodine Kešer, koji bi po vama bili neki, što bi bilo najhitnije za napraviti? Pa najhitnije je izaći na izbore 16.5. i zamijeniti neučinkovitu županijsku vlast koja Koprivničko-križevačku županiju vodi u jednom pogrešnom smjeru gdje zapravo razvoj Koprivničko-križevačke županije stagnira, gdje jedinice lokalne samouprave se bore na svoj način, no međutim županija je doslovno odvojena od jedinica lokalne samouprave. Prate se samo oni načelnici ili one lokalne samouprave, one općine ili gradovi koje su privrženije županijskim čelnicima. I tu ću zapravo nastojati biti ravnomjeran, nastojat ću biti kao župan pravedan i nastojat ću kroz svoje programe poticati općinske načelnike da što više provedu programa i od svojih projekata kroz europske fondove. Naš zadatak je zapravo da povučemo jako puno financijskih sredstava kroz u naše općine, u naše gradove. Kada bi zapravo ja samo jednim dijelom usporedio je sada svoje jedinice lokalne samouprave, jednu manju općinu u svojoj županiji. I onda vi zapravo dobili jedan podatak da smo mi uspjeli kroz mojim upravljanjem, mojim općinom, mi smo zapravo uspjeli 16.000 kuna po glavi stanovnika dovući financijskih sredstava iz Europe. To je novac kojega mi zapravo nismo imali. To su projekti koji su bili napravljeni gdje su zapravo određene politički oponenti tražili čak i moju smjenu, tražili su niz stvari, zapravo nisu razumjeli politiku, nisu razumjeli na koji način ovo komenta treba funkcionirati jedan mladi, odnosno jedan moderni političar. I kada vi sad to pomnožili, 16.000 kuna puta stanovnici u Koprivničko-križevačkoj županiji, vi bi dobili negdje 1.800.000 kuna projekata u Koprivničko-križevačkoj županiji. To je zapravo moj zadatak. Znači, moj zadatak je da svim mojim kolegama načelnicima nabijem jedan tempo, ako mogu tako reći, tempo koji sam imao kao načelnik općine Kalnik i gdje Institut za financije rekao vrlo precizno i jasno. Općina Kalnik je peta općina u Hrvatskoj po povlačenju financijskih sredstava. Što to zapravo znači? To znači da ja, ukoliko ću voditi Koprivničko-križevačku županiju, bit ćemo prvi ili drugi po povlačenju financijskih sredstava. To je zapravo najveća kvaka ovog komenta u razdoblju od 2001. do 2021. do 2029. godine. Zašto 29. Zašto? Zato jer sam program napravio za dva svoja mandata. Kao župan Koprivničko-križevačke županije neću se kandidirati peti mandat, šesti, tako dalje. To je suhoparno, to više nemaš elana, više nemaš snage da nešto novo staviš pred svoje birače, već zapravo dva mandata su ono gdje ti najvišu eksplozivnost možeš dati svojem narodu. I onda se zapravo možeš povući na neke određene druge poslove. Ja ću zapravo nastojati da svaki grad, svaka općina ima što više projekata i da što više tih projekata realiziramo. Mi danas imamo jako puno projekata koji nisu realizirani. Mi zapravo imamo hrpe projekata kojima su prošle građevinske dozvole. Što je zapravo to značilo? To je značilo da županija nije dobro, nema svoj strategiju, teški plan. Nema plan razvoja. Nema plan razvoja prometa, nema plan razvoja gospodarstva, nema plan razvoja poljoprivrede, nema plan razvoja turizma. A možemo sad u svakom tom segmentu govoriti. Mi smo ozbiljna politička stranka. Mi smo stranka koja smo predali potpise, mi smo prvi se, ja sam kandidat za župana Koprivničko-križevačke županije, ne potencijalni kandidat, mi smo predali potpise, mi sutra predajemo i kandidaturu za naše vijećnike, mi imamo ovog momenta u listi od 37 kandidata za županijsku skupštinu, 33 su visoko obrazovana čovjeka. Mi smo sada ovog momenta spremni preuzeti odgovornost za Koprivničko-križevačku županiju, ali svaki resor
Mi imamo danas raspoređeno svaki resor točno što ćemo raditi, na koji ćemo način raditi i kako podići kvalitetu Koprivničko-križevačke županije. Danas i cilj nam je da zapravo podignemo razvijenost županije za preko 85%. A to je možemo govoriti. A ako sad danas sa ljudima govorimo o suhoparnim brojkama, onda će biti napravo dosadna emisija. Evo, gospođo Hanđeković, što se tiče konkretno prometne infrastrukture, kakvi su tu vaši pogledi, što bi u tom pogledu trebalo napraviti ili se moglo napraviti bolje, a što nije napravljeno do sada? Pa gledajte, Koprivničko-križevačka županija ostala je nekako slijepo crijevo Hrvatske. Dakle, unazad ne tako puno godina bila je druga po razvijenosti u Hrvatskoj, da bi danas bila na 13. mjestu. Uzrok tome je zapravo upravo ta prometna infrastruktura koja nije realizirana. Ova brza cesta koja ide, koja bi trebala doći do Koprivnice, zatim do granice, nekako sve to ide presporo. Dakle, mi bismo u Domovinskom pokretu itekako vodili brigu da se što prije završi ta dionica ceste. Druga stvar je drugi kolosijek pruge koji ide prema mađarskoj granici, koji isto tako dajemo punu podršku da se što prije završi. I treća stvar je iniciranje izgradnje nove podravske magistrale. Jer ova sadašnja magistrala je druga po opterećenosti u Hrvatskoj. Znači od Varaždina do Virovitice, Osijeka. Nova podravska magistrala, slučajno sam danas prolazila pa sam vidjela da se tamo nešto krpa, to se slažu nekakvi flasteri, to nije rješenje. Toliko je velik promet i trebalo bi doista napraviti novu podravsku magistralu. Gospodine Kešer, što se tiče dakle prometne infrastrukture, koji su po vama najveći problemi tu? Pa ja bih rekao da HDZ na vlasti danas i godinama prije, govorimo o nacionalnom HDZ-u, kažnjava stanovnika Koprivničko-križevačke županije. On kažnjava Prigorce i Podravce. Kažnjava tim što na neki način Koprivničko-križevačka županija je ostala izolirana, ostala odcijepljena. Naš zadatak je da istog momenta promptno reagiramo i da promptno se spoji brza cesta od Križevaca do Koprivnice. Što to zapravo znači? To znači razvoj. A govorimo sada o cesti od Ludbrega, Koprivnice, Virovitice pa sve do Osijeka. To je ta brza jedna magistrala, ali tu je zapravo i Bjelovar koji se isto treba spojiti i mi zapravo tada ćemo se povezati jednim dijelom na jednu brzu, ako mogu tako reći, brzu cestu, odnosno brzu prometnu infrastrukturu. No, mi imamo tu problem sa Županijskom uredom za ceste. Mi imamo problem sa vrlo malim financijskim sredstvima koje oko momenta se izdvaju za lokalne ceste, koje se vrlo mala sredstva se izdvaju za nerazvrstene ceste. Znači, nerazvrstene ceste su briga gradova i općina. I vi kad danas pogledate jedinice lokalne samouprave koje su ušle kroz europske fondove investirati u nerazvrstene ceste, vi zapravo dobivate jednu krivu, devijantnu sliku. Naprimjer, vi kad se danas vozite po nerazvrstanim cestama u mojoj općini, imate osjećaj da se vozite po državnim cestama. Kad krenete na županijsku cestu, imate osjećaj da se vozite po nerazvrstanoj cesti. I tu je zapravo jedan model gdje se aktualni župan, ako mogu reći onima koji nema njima sve najbolje, nije snašao. Čovjek je, mislim da ne razumije to je cijeli problem i ja danas neću o tome previše niti govoriti, ali govorit ću o tome da prvo, financirat ćemo svakako lokalne ceste i to jednim brzim modelom 33. To je model koji želi provesti moja uprava buduća na čelu sa mnom kao županom Koprivničko-križevačkoj županiji, ali govorimo o komunalnoj infrastrukturi. Onda nije samo komunalna infrastruktura, samo ceste. Onda je tu svakako, i što slažem s gospođom, i pruga, tu je svakako i vodoopskrba. Mi danas imamo problem vodoopskrbe u Koprivničko-križevačkoj županiji gdje mi nemamo spojeno preko 50% domaćinstava na vodu. Znači, mi nemamo vode. Mi nemamo rešen vodoopskrbni sustav. Zamislite da netko može glasati za nekog
20 godina komu nije omogućio da na slavi, na pipi ili slavini, kako će naši gledatelji i gledateljice to vole znati, otvori i da se može napiti vode. Neko mora u kanti dovesti vodu ili i piti tu vodu. Što to znači? To znači mi moramo raditi na jednim zelenim politikama. Mi nemamo rješene aglomeracije niti vodoopskrbe, niti nemamo rješene aglomeracije odvodnje. A ako vi pratite sada program novu financijsku perspektivu 21-27, onda zapravo oni su dali najveći obol na zelenu politiku, na zaštitu okoliša. I na kraju, da stavimo točku na i, mi smo postali regionalno smetlište, ne? Nama su tisuće tona otpada došla. Nama je Zagreb, vjerojatno su gledateljice i gledatelji upoznati sa time da sam vodio borbu u Svetom Petru Rehovcu, jer su dobro tu bile bioplinare. Pokojni Bandić je potpisao ugovor sa bioplinarama gdje su oni zapravo kompletno sav otpad prevozili k nama i tu su ga zbrinjavali u našem Prigorju i našoj Podravini. Mi moramo na jedan drugačiji način kompletno to odraditi. Znamo na koji način odraditi, a sad je bilo premalo vremena kad ćete imati neku temu otpada, kad ćete imati neku temu cesta, onda ćemo svakako... To su sve teme o kojima bi se dalo cijelu emisiju raditi. Gospođo Hanđeković, evo, vi ste također spominjali kao jednu od okosnica svog programa ekološku proizvodnju, zaštitu voda i tome slično. Da. Ekološka proizvodnja je budućnost Koprivničko-križevačke županije. Dakle, mi smo svjesni da naša hrana, naše povrće, naše voće, rijetko gdje u svijetu ćete naći takvu kvalitetu. Tu se sad i nadovezuje to navodnjavanje koje itekako se može usmjeriti na stakleničku proizvodnju i na te poduzetnike koji bi se time bavili, na male OPG-ove. Ekologija kao takva je budućnost Koprivničko-križevačke županije. Tu je, dakle, rijeka Drava, Hrvatska Amazona, tu su Đurđevački pejski, Hrvatska Sahara. Sve su to resursi koje itekako treba staviti u funkciju za bolje sutra svih u županiji. Kad ste spomenuli OPG-ove i domaću neku proizvodnju, to je uvijek lijepo začuti i dobro za ohrabriti ljude. Međutim, tu se uvijek pojavljuje i onaj drugi problem, a to je da tržište u principu diktira koliko toga će se moći prodati, koliko toga će moći završiti na tržištu. Pa vidite, sramote, dakle, mi imamo najjaču tvornicu u Hrvatskoj, to je Podravka, koja itekako može otkupiti sve što ljudi u Podravini i Prigorju proizvedu. Znamo da je Hrvatska krcata sa robom iz uvoza nekvalitetnom, a morate znati da ako nigdje drugdje neke povrtne kulture ne uspiju, u Podravini i u Prigorju uspiju. Dakle, moramo nastojati i nastojat ćemo da Podravka otkupi sav višak tog proizvoda koje OPG-ovi proizvode. Gospodine Kešer, vaši pogledi na poljoprivredu, proizvodnju? Pa, moji pogledi na poljoprivrednu proizvodnju su direktni, ako mogu tako reći. Ja sam implementiran u poljoprivrednu proizvodnju, ja sam proizvođač vina, tako da to je jedan dio mojeg poduzetničkog sektora. Jedan dio mojeg poduzetničkog sektora je svako prerada mlijeka u sireve. Tako da nešto malo imam pojma o tom poljoprivredi, nešto malo imam pojma o tom tržištu i o proizvodnji. No, međutim, ako govorimo sada o ekologiji, najprije ste rekli zapravo ekologiju, ja bih samo možda jedno dijelo samo zadržao za ekologijom. Znači, Koprivničko-križevačka županija je jedna od prosperitetnijih županija u svakako dijelu geotermalnih izvora. Mi imamo točno razrađene programe na koji način upotrijebiti geotermalne izvore. Mi imamo geotermalne izvore koji su preko 70 stupnjeva Celzijusovih voda. Znači, mi imamo
mi imamo u poljoprivredi imamo jedan bitan resurs, a to je onaj resurs koji možda vi sad možda i neki naši gledateljice, gledatelji ne znaju, visoko gospodarsko učilište u Križevcima, poljoprivredno, gdje su se davno prije školovale cijeli istok, ako mogu tako reći, u poljoprivredi. Gdje je iz visoko gospodarskog učilišta je osnovano i šumarski fakultet u Zagrebu. Moj zadatak je svako da je podigao znanje o poljoprivredi iz visokogospodarskog učilišta pretvoriti u veleučilište. Moj zadatak je da po principu Brazila, danas Brazil proizvodi preko 20% hrane, ako mogu tako reći, na svjetskoj razini. Moj zadatak je da spojim svako znanje, poljoprivredu i industriju. Slažem se sa gospođom, Podravka je jedna od naših motora razvoja, ali mi ne možemo ovog komentara Podravci narediti da ona otkupi naše proizvode. Tu je zapravo Hrvatska ključna, tu je ključan župan Koprivničko-križevačke županije koji će itekako jasno razgovarati sa premijerom, razgovarati i reći, čuj, imamo problem, imamo proizvode, naši proizvodi nisu konkurentni. Mi moramo naći model kroz Ministarstvo poljoprivrede da izbalansiramo određene cijene, ali to nije samo taj dio problem. To je problem dorade proizvoda. To je problem ako povežemo geotermalnu energiju sa povrtlarstvom i tako dalje. Mi možemo proizvesti ovog komenta i zaposliti stotine ljudi u našim određenim projektima, no međutim i našim tim geostrateškom toj poziciji koju imamo, svakako, ali moramo doći do promjene. Ovo nema više smisla. Situacija kakva je sada više nema smisla. Što se tiče komunalne infrastrukture, gospodin Kešer je već spomenuo dio, vratit ćemo se i na vas, vaši neki pogledi na tu problematiku i na tu temu. Dakle, vodoopskrba, slažem se sa gospodinom Kešerom, nije do kraja provedena, odnosno ni uopće provedena. Sramota je da mi koji imamo i itekako velike izvore pitke vode, bogati smo, znači Hrvatska je jedna od najbogatijih u Europi po pitkom vodom, da naše bakice još dan danas na bunaru vuku s kantom vode. Druga stvar je, znači osim vode, problem kanalizacije, problem općenito, htjela sam još ovdje dodati vezano za te geotermalne izvore. To je resurs koji bi se itekako mogao uključiti u proizvodnju energije i to je nešto što bi grijalo cijelu Podravinu i Prigorje. Evo, to je naš jedan dugoročni plan i program koji ćemo nastojati ostvariti. Koliko je toga, s obzirom da je proračun županijski, koliko sam vidio, oko 830, nešto manje od toga milijuna kuna, koliko je toga izvedivo od vaših ideja, s obzirom da, kako se kaže, čovjek se treba pokrit koliko je dug? Koliko je dug mogu gunj, ili kako nas deka se veli, ne? Pa gledajte, zapravo riječ je o jednom proračunu koji itekako kroz lošu nacionalnu politiku prema županijama, gdje smo mi zapravo svjedoci da mi upravljamo zapravo kao županije, upravljamo i sa školama, upravljamo i sa zdravstvom. I sada ne nabrajam sve županija zapravo upravlja. No međutim, riječ je, idemo se držati na zdravstvo. Zdravstvo potroši neki 350 milijuna kuna, možda nešto malo više kroz godinu u Koprivničko-križevačkoj županiji. No međutim, pazite koji je danas paradoks. Danas paradoks je da ravnatelj opće bolnice Koprivnica je kandidat za gradonačelnika Križevaca. A kad povučemo njegov rad u njegovoj instituciji, u ustanovi koju je on zapravo upravljao, mi zapravo dobijemo podatak da je on zadužio opću bolnicu Koprivnica preko 23 milijuna. I sada želi biti HDZ-ov kandidat za gradonačelnika Križevaca. Ja to ne razumijem. To se ne može dogovoriti u SDP-u.
To se ne može dogoditi u toj jednoj socijaldemokratskoj stranci koja čvrsto, jasno upravlja sa svojim i ljudskim potencijalima, ali upravlja i sa svojim programima. Ako govorimo sada u školstvu, mi zapravo imamo problem kurikuluma, mi imamo problem ovog komenta vrtića. Ja sam onaj poznati načelnik koji sam vozio i dan danas još uvijek vozimo hranu u vrtiće. Kao načelnik... A vrtić je odmah pored škole. A vrtić je, znači, dijeli nas jedan zid, ovak nas dijeli između kuhinje koja je vrijedna preko milijun i nešto kuna, a mi zapravo vozimo hranu iz 18 km daleko do vrtića. I što zapravo događa? Događa da je tu zapravo mi povišamo cijenu koštanja vrtića. Kada mi imamo zapravo u programu jasno razrađeno, kada dođemo u pozicije da upravljamo Koprivničko-križevačkom županijom, mi ćemo svakako sufinancirati djecu u vrtiću, jer nam je cilj da ne da svake godine umre jedna općina, nego od nas svake godine umre jedna općina manja, nestane iz Koprivničko-križevačke županije. Kod nas u proteklih 8 godina je otišlo preko 20.000 ljudi. I mi zapravo imamo ozbiljan problem. Znači, mi moramo ovog komenta, taj resurs koji imamo, a govorimo sada o proračunu, to je proračun koji itekako županija upravlja s njim. Jer župan upravlja sa bolnicom kroz svoje ravnatelje. Župan upravlja sa školama kroz svoje ravnatelje. Župan upravlja sa Zavodom za javno zdravstvo, sa hitnom medicinom. Župan s tim upravlja. Ne upravlja s tim, evo, gospođa Hanžeković ili vi, ili ja. Ja ću upravljati to nakon 16.5. I tad ću ja biti tada odgovoran za svaku kunu koja će otići krivo i mimo proračuna Koprivničko-križevačke županije. Znači, sad ću reći ono čim sam najviše baratao. Ja kad sam došao za načelnika općine Kalni, znate koliko mi je proračun bio? Oko 1 milijun kuna. Manje. Negde oko 800.000 kuna. Znate koliko proračun bio prošle godine, pretpošle, 12 milijuna. Tu je zapravo kvakacija priča. Tu moraju doći sposobni ljudi koji mogu na neki način upravljati sa investicijama. Koji mogu, koji znaju upravljati, koji znaju kroz taj moj model 33, koji ga sve vreme spominjem i već ga ljudi počeli polako shvaćati. Mi imamo problem da imamo 1800 ljudi, zapisano da treba ići u dom za stare i nemoćne. Znate koliko mi imaju doma za stare i nemoćne? Dva. Jedan privatni i jedan županijski. Kad će čovjek doći u starački dom koji ima danas 78 godina, koji se zapisao? Kad? Znate kad? U roku od 4 godine, kad krenemo u izgradnju, treba nam 2 ili 3 godine treba da to profunkcionira i županijski dom može kompletno preuzeti brigu na kompletno sve domove u svakoj jedinici lokalne samouprave. Znači, to su ona sredstva da nije baš mali proračun i s tim proračunom se dalje jako dobro upravljati. Gospođo Hanžeković, vi ste htjeli dodati nešto? Ja sam htjela reći vezano za zdravstvo. Dakle, ono za što se mi zalažemo je prije svega jednakomjerno raspoređeno zdravstvo. Dakle, vi imate jako puno domova zdravlja koji ne funkcioniraju na području županije. Staračko domaćinstvo je zakinuto za osnovne usluge koje trebaju. Naročito je to sada u ovoj situaciji korona krize vidljivo. Prepušteni su sami sebi. Dakle, moraju putovati ili u Križevce ili moraju putovati iz ovih okolnih sela u Koprivnicu. Domovi zdravlja ne funkcioniraju kao takvi. Zalažemo se za jednakomjernu zdravstvenu zaštitu. Drugo što imamo u našem planu i programu, to je otvaranje centara za palijativnu skrb i u Križevcima, i u Koprivnici, i u Đurđevcu, takozvani hospici, gdje bi ljudi koji završavaju ovaj svoj život imali dostojanstven odlazak, gdje bi bila dostojanstvena briga i skrb o njima. Međutim, evo što ste spomenuli po pitanju zdravstva,
Tu je opće poznat, nažalost, problem u Hrvatskoj koji imamo, nedostatak kadra, sve više liječnika odlazi u mirovinu, oni mlađi neki odlaze u inozemstvo jer imaju bolje uvjete, bolje prilike, a oni koji ostaju ovdje rijetko kad se odluče otići u neki manji grad ili neko manje mjesto da tamo budu liječnici, dakle da se tamo bave tim poslom, na koji način ih privući onda? Pa tu se opet dotičemo toga da treba ulagati u sela. Naša sela umiru, naša sela su totalno zapostavljena. Njih može pokrenuti samo mladi ljudi čiji projekti će biti prihvaćeni u županiji, kojima će se pomoći i preko pore da bi mogli svoja domaćinstva osnažiti i na taj način i ta sela bi oživjela. Tu smo se dotakli sad jedne druge teme, a to je iseljavanje. Dakle, imam susjeda koji je imao, hranio je 30 krava, bavio se mljekarskom proizvodnjom. U jednom trenutku prodao je sve krave, pokupio ženu i dvoje djece i otišao u Njemačku. To je užasno, znači to je nešto što je nedopustivo, da jedna Njemačka više pruža dostojanstva našim ljudima nego što to može Hrvatska. Ljudi su izgubili vjeru, ljudi su izgubili povjerenje i ovi izbori će pokazati da li će ljudi izaći na birališta i odlučiti promijeniti ovaj smjer koji nije dobar. Jer mi ćemo kao nacija izumreti ako ovako nastave trendovi. Gospodine Kešer, kako biste vi riješili taj problem? A tu imamo također isto svima nam poznat problem, a to je dugovanja bolnica o kojima se isto puno pričalo ovih dana. Da. Pa ja kao budući župan sam se na ovu funkciju pripremao već nekoliko godina. Ja sam načelnik, moj prvi mandat je bio 2001. godine, znači 20 godina sam u politici, 20 godina sam u lokalnoj politici, 20 godina poznajem i živim sa problemima svakog građanina, jasno, mojeg manjeg obima od Koprivničko-križevačke županije. No, međutim, što se zapravo događa? Gospođa je dobro detektirala, a ja ću dati sad rješenje. Rješenje za da jedna zdravstvena ustanova ili dom zdravlja, primjerno u mojoj općini, i da tu mladi doktor poput vas dođe raditi, mi moramo osigurati takve uvjete da ih on ne može odbiti. Što znači da kao župan Koprivničko-križevačke županije ću osigurati uvjete doktorima da će doktori iz Zagreba pohrliti prema Koprivničko-križevačkoj županiji i da će biti svakako i u Podravskim Sesvetama, i u Kalniku, i u Kloštru, i u drugim, sad ne nabrajam sve općine u Koprivničko-križevačkoj županiji koje imaju problema. Pa mi imamo problema ovog momenta u gradu Đurđevcu, mi imamo problema sa pedijatrijom, mi imamo problema sa ginekologom, mi imamo problema to u Križevcima, u Đurđevcu, u svim manjim mjestima, što gospođa je spomenula, mi imamo problem javnog prevoza. Mi nismo riješili javni prijevoz. Pazite ovo, župan koji je u 20 godina u županiji nije shvatio da gospođa iz Gornje Rijeke ili gospođa iz Suhe Katalene nema kako doći u Koprivničku bolnicu na pregled. Nema kako. I tu je zapravo ključna uloga županije da riješi međugradski ovaj promet. Neko veli, pa ne splati se. Pa nema nešto da se nešto ne isplati. Ono što mora biti, mora biti. Možda su neisplativi ovi veliki autobusi, ali evo, bila sam u Turskoj, znači u Turskoj je to vrlo jednostavno riješeno. Tamo postoje ti mali kombići, 10-12 ljudi, koji itekako prevoze ljude i koji bi za nas bili izvrsno rješenje. Ja bih se samo nadodao na jedan dio. Pa vjerujte, kad postane župan, sa ovim stvarima koje ja sad ovog momenta govorim, tu nema sad nekih skroz desnih i skroz lijevih koji će to prihvatiti. Nema, ne postoji. Jer mi moramo riješiti probleme.
Mi moramo riješiti problem i tog, što je, evo ga, slažem se s gospođom, prevoza. Mi moramo riješiti problem ljudi koji će raditi kod nas. Mi smo u jednom mojem mjestu uredili kompletnu ambulantu da izgleda sada, primjer, ne bi se posramio niti jedan kvart u Zagrebu da ima takvu zdravstvenu ambulantu kao što ima Kalnik. Doduši i u Zagrebu fali. Ali Alma hoću reći, ne bi se posramio, ne? Što znači građevinski. Ali, gdje je srce? Županija treba riješiti srce. A srce su doktori. Doktori opće prakse. I SDP ima jasan model, jasan program. Mi krećemo odmah, nakon 16.5. Odmah krećemo u realizaciju tog projekta. I vjerojatno će biti vaš gost, vi ćete biti taj koji će vjerojatno prezentirati pilot, projekt, kako riješiti u županiji zdravstveno pitanje. Pa to je problem ovog momenta u svim županija. To je problem ovog momenta u Splitsko-dalmatinskoj županiji. To je problem u Dubrovačko-neretvanskoj. To je problem u Vukovarsko-srijemskoj. To je problem... Zašto? To je problem jer su župani postali jednostavni uhljebi. Uhljebili su oko sebe ljude nesposobne, jednim dijelom koji im samo klimaju dobro jutro župane, kako ste župane, danas ste zgodni župane, sutra ste, ne znam, još zgodni i tako dalje, ne. Ali s toga nema sreće. Mi ovog komenta imamo u županiji jako dobre ljude, imamo čak i izvrsne ljude, ali daj im mogućnost da se razmašu, da krenu, da daju ideje, prihvati ljudima ideje. I mislim da je jednostavno županijska uprava je ovog komenta neučinkovita, neupotrebljiva. Danas kad vidite bilo kojeg građanina u Koprivničko-križevačkoj županiji, da li vam treba županija? On će reći, ne treba mi. E, čekaj malo, ne treba ti, ne? A to je glavna spona između države i jedinice lokalne samouprave, odnosno tebe. Što je sa poduzetništvom? Ništa. Evo, gospođa Hanžeković se htjela uključiti. Evo, htjela sam reći, dakle, postoji ocjenjivanje javnih službenika koje je vrlo upitno kako se to odvija u našoj županiji. Da li se to po babi i po stričevima ocjenjuje ili doista onako se vrednuje rad kao što bi trebao. Svake godine se, znači, ljudi ocjenjuju. Ako si dobar, dobar si. Ako si dvije godine nezadovoljavajuće ocjenjen, prestaješ raditi ovdje. Dakle, to je ono što sam rekla na samom početku. Red, rad, disciplina. Baš kao u privatnom sektoru, kad čovjek nešto ne zadovoljava uvjete koje bi trebao ispuniti, nažalost se nađe na burzi rada. Ali jedna mala digresija. Opet ću usporediti ono gdje sam ja doma, što ja znam zapravo, čime sam ja upravljao. Moja administracija u mojoj općini, znate koliko ih ima? Tri. Znate koliko su provodili projekata? 16 milijuna prošle godine. Tri čovjeka. Koliko ste li trebali plaću imati? Veliko je tako. Ali, doslovno, to su ljudi koji su dali sebe. Koji su dali kompletno se, koji su dali se za razvoj moje općine. Pa prema tome, mislim da je... Ja bi čak ukinuo to ocjenjivanje čovjeka. Kod mene si ti ocjenjen, znaš kad? Kad napraviš projekt. Da, ali gledajte, ocjenjivanje ima za cilj da onaj koji je izvanredan, koji se daje doista 100%, može napredovati, ostvaruje pravo na veću plaću i na taj način treba motivirati županijske službenike, pa i službenike na lokalnoj razini da bi što bolje odradili svoj posao. Da nije svaki dan samo sjedenje u uredu. Tako je. I ne znam, pauza od 9:30 do 13:00, nema nikoga. U jednom uredu uvijek netko mora dežurati. Ne može se dogoditi da stranka dođe, sad je on na gablecu na pauzi, nema ga. Pa dođe u 13:00, pa ga opet nema. To je nedopustivo. Da. Spomenuli ste poduzetništvo, gospodine Kešer, i sami ste poduzetnik, međutim, kako se to vama čini, kako to vama izgleda na razini županije? Koliko se to potiče, a i to je jedna od tema koja bi mogla privući, ako bude naravno adekvatno riješeno, nove i mlađe građane? Pa ja bih rekao da zapravo se uopće ne potiče. Vi ako podijelite 700.000 kuna na nekoliko tisuća poduzetnika, vi ste dali ništa, tako ne? Što ste vi ste napravili? Ništa. Kako ću ja potičiti poduzetnike?
ja ću poticati poduzetnike da zapravo institucija županije kroz svoje asocijacije koje ima i koje ona vlasnik će zapravo vama kao poduzetniku doći i nuditi projekte. Oni će vas snimiti, snimit će vas i točno se znati, vi ste taj poduzetnik, što vam treba? To i to vam treba. Mi ćemo vam pripremiti projektnu dokumentaciju, mi ćemo vas kandidirati i mi ćemo vas pripremiti da uđete u bolju utrku. Za sredstvima. Se slažete? Što znači ovo komenta vama da vam ja dam 10.000 kuna? Što? A što ako vam dam štap bez ribe? I vem, evo ak se peca riba. Pa prema tome, županija kao nositelj ravnomjernog razvoja mora provesti sasvim drugačiju politiku prema poduzetništvu. Ja sam poduzetnik. I u privatnom sektoru sam jako puno povukao financijskih sredstava za svoje projekte. I u mljekarstvu, i u vinogradarstvu, i u podrumarstvu, i u građevinarstvu. Ali zašto? Zato jer ja uopće se ne slažem s tim da čovjek mora sjediti u uredu. Moji inženjeri u mojem projektnom birovu rade od kuće. Moji inženjeri već 3 godine rade od kuće. Oni uopće nemaju taj problem. Ja nemam problem da li vi ovo komenta se probudite jutro u 8, u 9, da ste uopće danas upalili kompjuter ili niste ga upalili. Mi smo spojeni sa serverima i vi kad napravite nešto, ja vidim vašu promjenu. Što to zapravo znači? To znači da vi elegantno možete svoje dijete odvesti u vrtić, popiti kavu s prijateljem, ali vaš projekt mora biti 15. petog na predaje, tako. Ja sam izračunao vama da vama treba 25 dana da izvršite svoj posao. Što znači planiranje, jasno davanje zadataka i realizacija projekata. Pa prema tome, ja ću na taj način voditi. Ja ću županiju voditi poduzetnički. Svi znaju ljudi na koji način radim sada i nastojat ću što više dati poduzetnicima maha da oni mogu što više stvarati nove proizvode, nove vrijednosti, povezivanje poduzetnika. Što mi zapravo radimo? Ja ću osnovati svoju gospodarsku diplomaciju. Što mi zapravo radimo sada? Mi smo se zatvorili se unutar naše županije. Mi trgujemo između sebe. Mi možemo ovo komentirati, trgovati sa svijetom, sa Europom, možemo trgovati sa trećim zemljama. Kako? Na koji način? Ali to županija može napraviti. Mi u turizam potrošimo svake godine preko 2 milijuna kuna. Sada ured župana ima 1,5 milijuna kuna ima za promociju i za razne... Pa istina, moram vam priznati da u ovu kampanju puno lakše ide aktualni župan nego ja. Ja financiram zajedno sa svojom strankom svoju kampanju, a on financira zajedno sa mnom i sa vašim novcima svoju kampanju. To su dvije različite stvari. I on je puno, puno lakše može doći i do građana i tako dalje. No, međutim, mislim da je ovog komenta već došlo do zasićenja i vjerujem da ću, ja sam svježa krv, ako mogu tako reći, na županijskoj razini i mislim da ću kao i moja stranka sa jednom ozbiljnim pristupom. Mi smo konsolidirali stvari, mi smo napravili projekte, programe od strateških ciljeva, od poljoprivrednih programa, gospodarskih programa, komunalne infrastrukture, svaka općina. Vi kad dovedete moj program, vi ćete vidjeti svaku općinu što ćemo zapravo napraviti. Ja vam sad mogu za svaku općinu govoriti što ćemo raditi u svakoj općini i kojem gradu. Izvolite, gospođo Hanđek. Da, pa evo, ja cijenim to što ste vi poduzetnik, ali imate 4 svoje tvrtke. Međutim, ono što sada mogla iščitati o vama, vi ste konstantno u nekakvom sukobu interesa. Dakle, jedna od vaših tvrtki je dužna 700.000 kuna poreza. Mislim, na koji način mislite vi upravljati novcima županije? Da li isto na takav način? Pa ovog komenta, ja bi na to odgovorio vrlo jednostavno. Meni je država dužna 8,5 miliona. Kad država plati meni 8,5 miliona, isto komentar ću platiti tih 700. Se slažete? Dobro. Jednostavno. U minuti. Ali nije u redu za jednog političara, bez obzira. Vidite, to je u redu, gospođo. Ja kao poduzetnik plaćam vas. A s vama se neću sučeljavati danas. Da, nećemo se sučeljavati, ali to je ono što ljudi znaju. Da, dapače.
Gospođo Hanžeković, eto, vaš pogled na poduzetništvo u županiji, na koji način ga potaknuti i omogućiti ljudima da više idu nekim svojim idejama i da pokušaju nešto samostalno ostaviti? Pa ne moramo mi tu izmišljati toplu vodu. Možemo samo pogledati Međimursku županiju. Tamo vam je svaka druga kuća, nekakva firma, obrt. Međimurska županija, ono, opet se vraćam na početak. Dakle, tamo kad čovjek podnese zahtjev za otvaranje firme, dobije dokumentaciju za 3 dana. U županiji Koprivničko-Križevačkoj čeka 1 i 2 godine. To je taj ključni problem koji treba riješiti. I vjerujte da ja znam kako bi ga riješila. Što se tiče turizma u županiji, vaš pogled, gospodine Kešer, na tu situaciju, postoje naravno neke znamenitosti i stvari po kojima je Koprivničko-Križevačka županija poznata i sami ste vi, gospođo Hanžeković, spomenuli neke. Kakva je situacija po pitanju uopće dolaska turista tamo i na koji način ju poboljšati? Turizam u Koprivničko-Križevačkoj županiji doslovno ne postoji. Što to zapravo znači? To znači da radimo individualni pristup, imamo dokumenta prema turizmu. Svaka jedinica lokalne samouprave se bavi nekim određenim stvarima i mi nemamo jasan strateški program razvoja turizma. Kada 16. me ljudi zaberu za župana, točno ćemo naglasiti geostrateške položaje naše županije, geostrateške resurse koje imamo i točno, precizno na njima napraviti određene stvari. Od obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, od hotelske industrije, ako mogu tako reći. Bez ozbiljnog turizma nema bez hotela. Mi u Koprivničko-Križevačkoj županiji nemamo hotela. Imamo vrlo... Pa nije istina, imamo hotel. Kako nemamo koji? Hotel? Imamo hotel Podravinu. Podravinu? Imamo Picok. Gospođo draga, kad ste bili u Picoku? Picok ne radi. Kad ste bili u hotelu Podravina? Nedavno. Ok, ajde da sad opet znam jako puno o tome. I dopustite mi samo da završim svoje mišljenje. Turizam u Koprivničko-Križevačkoj županiji ne postoji. Postoje resursi. Postoje izvrsni ljudi koji bi se htjeli baviti turizmom. Izvrsni ljudi. Poduzetnici, obrtnici, obiteljska poljoprivredna gospodarstva. I mi zapravo imamo zadatak dovesti investitore koji će investirati u određena turistička naša područja. Zajedno sa Koprivničko-Križevačkom županijom i jedinicama lokalne samouprave po modelu 33 pripremiti programe i implementirati i kandidirati ih na određene mjere. Ponavljam još jedan put, kao župan ću sjesti sa ministrom poljoprivrede, ministrica poljoprivrede sada, sa premijerom i jasno tražiti što zapravo, u kojem smjeru želim da se razvija Koprivničko-Križevačka županija. To ne znači da ćemo mi gledati sa strane i tražiti da nam riješi problem turizma, ministarstvo turizma, da nam riješi problem Hrvatska turistička zajednica. Mi ćemo prvi napraviti taj korak, ali jasno trebamo njih koji će nas jasno pratiti našim programima. Pa prema tome, ponavljam još jedan put, i kao jedan od ljudi koji sam, bavim se turizmom, imam svoj restoran, imam svoju vinariju i tako dalje. I znam o čemu govorim, da jednostavno, osobito sada u COVID krizi koja je sada napravila jedan sasvim drugi problem, ali jasno, sad bi neki rekli, pa da, ali to je ovo komenta kontinentalnom turizmu pomoglo, to je pomoglo nekom individualnom turizmu i tako dalje. Ma, mislim, nije pomoglo nikome ništa, ne, jer nismo spremni da napravimo bilo što. Pa prema tome, jasna strategija, jasni resursi koje imamo ovog momenta i jasni ljudi koji će to provesti. Ovog momenta SDP kroz svoj program ima kompletno rješeno ta pitanja. Ljudi moji, mi smo se pripremili na ove izbore. Mi se pripremamo već 4 godine. Mi nismo instant političari koji smo sada krenuli politiku. Mi znamo svaki kutak naše županije. Moji načelnici i gradonačelnik ovog komenta upravljaju sa proračunom puno većim neke Koprivničko-Križevačka županija. Povukli su 5 načelnika možda toliko novaca koliko su povukli
neki drugi načelnici, možda svi, kad bi sada, ali matematički moramo to dokazati, pa onda bi vjerojatno, da ne sad ne pričam neke brojke suhoparne, a nisu potrebili matematički, ali mislim da smo, da smo tu negdje pet načelnika SDP-ovih sa drugim ostalim načelnicima. Gospođo Hanžeković. Da, htjela sam reći, ono na čemu se treba temeljiti turistička ponuda Županije Koprivničko-Križevačke, kako mi to vidimo, to je seoski turizam. Seoski turizam i ponuda zdrave hrane. To je ono što je budućnost. Naročito sad u ovoj COVID krizi koja pitanje je kako će se dalje razvijati. Ne možemo mi sad očekivati da ćemo privući ljude nekakvim manifestacijama koje su itekako tradicionalne, od Križevačkih štatuta, od Picokijade, od Renesansnog festivala. To, nažalost, nećemo moći. Ali seoski turizam sa izgradnjom malih apartmana, sa ponudom tradicije, kao što je to nekad bilo, je nešto što je itekako ljudima primamljivo i što bi ljudi itekako došli obić, a time bi se puno dobilo i na promociji cijele županije. Mi se polako bližimo kraju emisije, pa evo, gospodine Kešer, neke završne riječi, poruka građanima, to jest biračima, svima onima koji će izaći na izbore. Evo ga, drage građanke i građane, stanovnice i stanovnici Koprivničko-križevačke županije, 16.5. izađite na izbore. U pravilu uvijek izlazi na takvim izborima nekih 60% građana. 40% građana ostane kod kuće. Vjerujte mi, baš vi, 40% građana, morate izaći na izbore i napraviti promjene. Ukoliko napravimo promjene u Koprivničko-križevačkoj županiji, napravit ćemo promjene na svim dijelovima naše županije. Pa prema tome, ja kao župan Koprivničko-križevačke županije jamčim vam ravnomjerni razvoj, jamčim vam bolje financiranje, organizirane financiranje i itekako povlačenje financijskih sredstava od lokalnih proračuna, jedinica lokalne samouprave, regionalne samouprave, županija i obrtnika, poduzetnika i OPG-ova. I gospođo Hanžeković. Pa evo, ja bih rekla u ime Domovinskog pokreta kojeg ovdje zastupam, smjer cijele naše domovine nije dobar. Svi vidimo da stvari nisu dobre. 16.5. naši birači uzimaju olovke u ruke i ja ih pozivam da dobro razmisle o smjeru u kojem ćemo se dalje kretati. Da li je ovo održivo stanje kako je bilo do sada, gdje se mijenjaju stalno jedne te iste garniture i ništa se ne događa, zaostajemo, ili treba pružiti priliku novim ljudima. Hvala vam puno i hvala vam što ste došli večeras i prezentirali svoje programe. I razmišljanja, tako je. Vama, cijenjeni gledatelji i cijenjene gledateljice, hvala puno što ste bili s nama. Budite s nama i sutra. Eto, to bi bilo sve od nas za večeras. Želim vam ugodan ostatak večeri i laku noć. We'll be right back.